Jutros je u samom centru Pule stupila na snagu nova regulacija prometa koja će potrajati sve do konca predstojećih blagdana. Kao što smo već najavljivali, za sav promet su zatvoreni Đardini, zatim Laginjina na križanju sa Zmareljinom i Antikovom, te Zagrebačka na križanju sa Dobričevom. Nadalje, Zadarska ulica od križanja sa Istarskom do križanja sa Dobričevom postaje jednosmjerna u smjeru Istarske ulice. Kararina se pretvara u dvosmjernu slijepu ulicu, a taksi stanica se seli na mjesto autobusnog stajališta u Istarskoj ulici. Na tom mjestu, točnije između Fine i Đardina, bit će postavljeno klizalište u sklopu programa Prosinac u Puli. Dimenzije klizališta bit će 30 puta 20 metara. Svečano otvorenje bit će 29. studenog i klizalište će biti otvoreno sve do 6. siječnja iduće godine. Tradicionalno će prvi i zadnji dan biti besplatan za sve. Kao i za sve prethodno najavljene organizirane posjete predškolskih i školskih ustanova. Cijene su iste kao i lani. 15 kuna za najam klizaljki i jednu vožnju do 14 sati, odnosno 20 kuna u popodnevnim satima. Čitava lokacija, Đardini i klizalište, bit će uklopljena u čarobnu šumu uz prepoznate i dobro prihvaćene elemente i u suradnji sa festivalom Vizualija dodatno će biti obogaćena svjetlosnim lukovima koji će se protezati čak 50 metara duž ulice Đardini. Novi raspored autobusnih linija, koje su od danas preusmjerene na najbliže okolne stanice, moguće je pogledati na www.pulapromet.hr. I posljednja, ali ne i najmanje važna informacija je ta da će svim vozačima u svim gradskim zonama biti osiguran besplatan parking tijekom čitavog prosinca. U Pula parkingu ipak podsjećaju da će se u tom razdoblju fokusirati na uklanjanje nepropisno parkiranih vozila te na poštivanje prometne regulacije.